Dođi, duše sveti, dođi, po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, učenici su Isusovi pripovijedali što se dogodilo na putu i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Dok su oni o tom razgovarali, stane Isus posred njih i reče im: Mir vama! Oni, zbunjeni i prestrašeni, pomisliše da vide duha. Reče im Isus: Zašto se prepadoste? Zašto vam sumnje obuzimaju srce? Pogledajte ruke moje i noge. Ta ja sam. Opipajte me i vidite, jer duh tijela ni kostiju nema, kao što vidite da ja imam. Rekavši to, pokaza im ruke i noge. I dok oni od radosti još nisu vjerovali, nego se čudom čudili, on im reče: Imate li ovdje što za jelo? Oni mu pruže komad pečene ribe. On uzme i pred njima pojede. Na to im reče: To je ono što sam vam govorio dok sam još bio s vama. Treba da se ispuni sve što je u Mojsijevu zakonu, u prorocima i psalmima o meni napisano. Tada im otvori pamet da razumiju pisma, te im reče: Ovako je pisano, Krist će trpjeti i treći dan ustati od mrtvih. I u njegovo će se ime propovijedati obraćenje i otpuštenje grijeha po svim narodima, počevši od Jeruzalema. Vi ste tomu svjedoci. Hvaljen Isuse Marije, dragi smokvaše i smokvašice. U današnjem evanđelju mogli smo vidjeti kako većinu evanđelja Isus uvjerava svoje učenike da je on uskrsno, da je to zaista on, da to nije nekakva utvara, nekakva njihova iluzija ili da se pojavio nekakav duh. Zašto su Isusovi učenici bili toliko tvrdokorni u tome da povjeruju da Isus uskrsno? Pa najavio je bio da će se upravo to dogoditi, no uporno odbijaju sve svjedoke koje im je Isus poslao. Prvo žene koje su ga vidjele uskrslog, to odbacuju kao nekakvu tlapnju. Potom dva učenika iz Emausa i njima ne vjeruju, na kraju ne vjeruju niti vlastitim očima ono što vide. Kaže da su bili toliko radosni da nisu mogli povjerovati. Čemu tolika tvrdokornost? Možda bi nam bilo nekako razumljivije za shvatiti da odbijaju povjerovati ono što im ne ide u prilog, da se ne mogu suočiti s time da Isus zaista otišao, da Isus umro. A kada se vratio, tek je to bio pravi izazov za njihovu vjeru. I upravo tu se očituje jedna ljudska osobina, da nam je puno lakše povjerovati u nešto loše nego dobro. Puno lakše nam je vjerovati da je netko umro, da ga nema, da se razbolio, ili uvjeriti se da će se nešto loše dogoditi, nego povjerovati da Bog zaista može ozdraviti svakog, da Bog uskrišava od mrtvih i da Bog ima plan za nas i da će se sve dobro dogoditi. Što je to u čovjeku? Je li to nekakav obrambeni mehanizam? Je li to nekakva podsvjesna želja za patnjom, za biti žrtvom? Ne znamo, ali činjenica je kako nam je teško prihvatiti neke Božje osobine koje bi nam trebale ići u prilog. Prihvatiti da me Bog toliko ljubi da je dao svoj život za mene. I da što god ja učinio, ja tu ljubav ne mogu umanjiti niti uvećati. I možda je to najteže prihvatiti, da Bog zaista može učiniti čudo u mome životu, da može smiriti tu oluju koja me uništava, premjestiti planine, ukloniti prepreke. Da zato je došao na svijet, ne da sudi svijetu, nego da spasi. I moramo prestati samo gledati u križ i patnju, nego početi gledati i u uskrsnuće.